Gdje smo mi je? Koliko je dobro? Jednoga dana! Aha, tako je, da. Može. Jednoga dana oko podne. Okay. Jednog dana oko podne u tramvaju, broj 11. Može. Jednoga dana oko podne u tramvaju broj... 11. U tramvaju broj 11, jedan je neobičan čovjek. Jednog dana oko podne u tramvaju broj 11, jedan je neobičan čovjek sa dugim vratom i smiješnim šeširom. Da. Jedan je neobičan čovjek oko podne u tramvaju broj 11, sa dugim vratom i smiješnim šeširom. Jedan je neobičan čovjek sa dugim vratom i smiješnim šeširom, šiznao na gospođu koja ga je gurkala, te pobjegao zgrabivši jedino slobodno mjesto, no ne znam da je. Jednoga dana u tramvaju broj 11, jedan je neobičan čovjek s dugim vratom i smiješnim šeširom, šiznao na gospođu koja ga je gurkala, te pobjegao zgrabivši jedino slobodno mjesto, no vidjela sam ga opet ispred pošte. Jednoga dana oko podne u tramvaju broj 11, jedan je neobičan čovjek sa dugim vratom i smiješnim šeširom, šiznao na gospođu koja ga je gurkala, te pobjegao zgrabivši jedino slobodno mjesto. No vidjela sam ga opet tog dana ispred pošte sa prijateljicom koja mu je davala savjet da si prišije još jedan gumb. Jel može muzika? Muzika? Da. Ja to ne razumijem. Tip je navalio na gospođu jer mu je navodno zagazila na nogu. Pa to čovjeka doista može raspigati. Slušajte me. Ali da netko nakon takvog ponašanja može otići sjesti na jedino slobodno mjesto u tramvaju, eto ja zbilja ne razumijem. Inače, to sam im ja vidjela neki dan u tramvaju. Dakle, kakva je to bila stiska u tom tramvaju i kakav smrad, fuj. I kako je taj jedan mladić izgledao? Ja sam, što se mene tiče, zaključila da taj mladić ima malo predug vrat i malo presmiješan šešir. Da se mene pita, nikada ne bi usudila izaći pred svijet s takvim pokrivalom za glavu. Što ti idete? Čija magazin ovaj, ja znam. Uglavnom. No, pošto je izgrdio gospođu koja mu je navodno zagazila na nogu, znači taj tip ja je bez danjega otišao sjesti na jedino slobodno mjesto u tramvaju praveći se apsolutno glup. Umjesto da ga prepusti koji dami, bezobraznik. I nakon 2 sata, šta mislite šta se dogodilo? Šta se dogodilo? Opet sam susrela tog neotesanog balavca kako sluša neke modne savjete, neke influencerice. Moš si mislit, znači strašno. Gospođo Van Dam, molim vas dođite, gospođo Van Dam. Aha, doviđenja, bila mi je draga. Sljedeća scena je Purger. Kaj, di ste, dečki?
Ajmo malo, kaj, a? Kaj je bilo? Pa daj, pa Dinamo je izgubio. Ma dobro, Dinamo, imam ja lijek za Dinamo, pravi zagrebački lijek, tečki, idemo! Nema lijeka, gle lijeka, buj tiko, ok, smiri se. E, no trebamo nešto ispričat, sad ste podsjetili, taman. Slušaj ovo, znači, ja ti taman krenem, kužiš, idem ti u tramvaj, zašto ono, zagrebački u tramvaj, kakav auto, da tamo možeš se gužvam unutra, no slušaj, ulazim u tramvaj, broj 11 stavimoj, imam pokaz, logično, zagrebački pokaz, to je pa puno, logično, spekam ti ja zet, a spekam ovaj, znači još kao dodatno ti kupim kartu, kao ono, kužiš da ono, kužiš kao još više, malo para i to, spekano. Ja ti uram sam malo, kao hodam do kraja tramvaja, logično, pravi zagrebčanac uvijek hoda do kraja tramvaja. I sad ja ti hodam, i onako vidim ti nekog dečka s ogromnim bratom i nekim šeširom, dečko mi izgleda bolesno, koji ono je Mauricius kvarta. A onaj! Da, oni sa sestričnom, znaš, ona je, Isuse se Bože, kaj je bilo, e, dečko, znači na početku ništa nije bilo, sam je ono, tradirano izgleda dečko, ono, kuš malo je prošlo vremena, ja gledam tam s nekom babom se on dere, ja broj to neka curica priča, to mi on, to mi dečko priča, taj dečko s vratom ogromnim, dečko mi priča tam, ej, slušaj ovo. On je visok glas, a? Da. Slušaj ovo, ja ti tam sjedim i gledam, dečko ono, nešto mu je stala na nogu, ne znam, nija stanu, ja mu kažem, papčino, znači ono, znači bolesno, papčino, znači, znaš kak je dečko izgledao, znaš kako je izgledao, ja umirem, ej, slušaj ovo, malo kasnije, ja izađem van iz strava, smireno, sve smirena situacija, ej, prođe neki čuka, dvije čuke, tak neš prođe, idem do pošte, tam kod Jordanovca. Dobro. Tam, a nemam pojma, kako zove ono mjesto? A znaš ono, za halu. Da. E, to, ma ta spika, ne. I sad, ja ti tam budem ispred, kod ono, vidim opet tog šefa, opet taj specijalac, Nemaš sreće. Aj, slušaj sad ovo, dečko mi tam priča s nekim top modelom, o nekom Gumbiću, više nisam gledao njega. Gledao sam nju, star, znaš kako? Ima smisla. Čeče, daj sekundu. Riba. Da. Kaj brijete u tekmi? A da, i šta misliš, izgubili smo, sam čekuješ. Čaj smisli. Hvala puno, no. Alo, čekaj. Da. Aj, sad ću, aj žurim, dečki. Kaj je? Brz puno na ovo, stvarno. Da, aj, smirim. Aj, vidimo se svjetno. Ma, Dinamo će dobro prišli. Hoće, da. Molim. Sljedeća scena je Englez. Dobran. Hello. Hello, brother, what you want, man? I would like čaj. Chai with milk, please. With milk? Yes, milk, you know. Okay, yes, one second. Like your t-shirt. Yeah, I like you, man. But listen. No, okay? Wait, I get no, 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 no. One second. No, one listen second, to the story. No, man, come here. Here. Man. So, yeah, brother, you know, today, I was just... Sorry, thank you, it's good. So yeah, but today I was išao to tramvaj, you know, before mi ide, ako podne, negdje, you know. And odjednom, mi je pameti oči, young man sa very long vrat and a very funny šešir, you know. No way, man. In Brojček 11, okay? Crazy story, man. Yes. And odjednom, se stare derati na young lady, you know? Yes, lud guy. Sorry, I have no, to no, go, no, treba very, very, you know? And poslje, I gang a stream in the street. No way, man, oko corner of big pošta, you know? The yellow one, Yellow, yes, man. Some cute cura. Yes, mu je davala fashion advice, you know? Cute, fashion, cute. Yes, good. And... više nisam gledao, you know, him. I was looking at the girl, you know, the fashion advice, but... Pretty. Ja ne nidam fashion advice, yes, but she was so pretty, you know? Yes, man, yes. So, thank you for the tea. No problem. Sorry, man, have to go. Very good. Yes, thank you, have to go, man. Take care. Take care. Much love, peace. Yes. Thank you. Sada ćete vidjeti policiju. Dobar dan. Oprostite. Dobar dan, da. Nismo vas čuli. Šta radimo ovdje? Odgovarate na pitanja. Gdje ste bili danas oko 12 sati? Oko 12? U pekarnici je, ili u tramvaju, nisam siguran, znate. Oko 12 sati je uvijek gužva, znate, ne, nisam siguran. Jeste li užili tramvaj broj 11? 11?
Možda je bila i šestica, znate, nisam siguran, to se meni miješaju brojevi, znate, moji unuci. Šta vam je ovo? A, to su lijekovi, znate, to je jedna ljekarka, jedna jako dobra ljekarka, ona vam uvijek je ona dobra prema nama, stari. Imate recept za to? Recept? Kaj? Mislim, ne, sam, rekla je nema papira u kopirnici, ali rekla je ona meni da će to poslati na mail, razumijete? Da, sve je u redu. Da li ste u tom tramvaju u kojeg ste ušli vidjeli nekog mladića sa neobičnim šeširom? Možda jesno, znate, ali mislim, ja inače ne gledam druge ljude, mislim, fučka mi se... Vi ne gledate, dobro. Da, mislim, fučka mi se za druge ljude, znate. Meni su samo bitni moji unuci, znate, oni su vam jako. Da li se taj malić poriječkao s nekom gospođom? Pa mislim, možda je, znate, nije ništa loše u tome da se ljudi malo poriječkaju. Evo to, moja žena i ja, evo već 30 godina, stalno se poriječkamo, znate. Nije ništa tu loše u tome, znate, to je dobro i za živce, znate. Ali bitno je moji unuci, evo, kažem vam, oni su vam... Gospodine, ja ovdje postavljam pitanja, ne vi. U redu, nemojte se ljuti, znate. Ja samo kažem, moji unuci, eto, oni su vam med i mlijeko, evo. Ja evo, mogu staviti desno... Jeste li to mladića negdje ponovno sreli? Pa možda jesam, znate, mali je svijet, znate, sve je moguće. Tako ja uvijek srećem svog prijatelja, znate, Darka, on vam je inače išao u tehničku, on vam je stvarno, evo, med i mlijeko, koji moji unuci. Da, baš mi je jako, jako drago, vidim da od vas pomoći nema. Tako da vi možete ići, a radi ovoga ćemo se još vidjeti, ovo možete za sobom i možete ići. Ma ništa, nisam, evo, samo moje unuke, nemojte. Doviđenja. Da, u redu, djenja. Sada ide malo dijete. I onda smo ušli u tramvaj, ali ja nisam htio ući jer su me bolile noge i bilo mi je hladno i svi su me stiskali, ali mama je rekla da molam. I onda sam vidio čovjeka sa smiješnim šeširom i to mi je bilo jako smiješno. Ali mama je rekla da se ne smijem smijati jer je to ružno, a ja mislim da je baš ružno. Ružno što je taj stričak sjel, a ja nisam. Suprotnosti. Alo, donesam vam kave. Alo, nemoj. Bože, preplašio si me. A, da ćeš mi srčaj tako. Ajde, sjedaj. A, leću. Vidimo. Ka je ovo? Pa kao, kako ti inače radiš? Fuj, ovo je ko šećer i voda. Pa ti tako uvijek radiš, zar ne? Ne znam što ti to radit. Bilo je podne. O čem ti pričaš? Pa ono, neki dan. A, o tome, da. Ne, Dušo, nije ti bilo podne, nego je već bila ponoć je bila. Ne. Jedanaestica je bila prepuna putnika. Ne, bila ti potpuno prazna. Četrnaestica, ja mislim da je bila. Ne. I onda je na zadnja vrata ušao mladić sa šeširom, da? Jesi ti popila lijekove taj dan, pa ušao je starac na prednja vrata koji je bio potpuno čelav. Pa jesi ti nosio naočale? Ja sam dobro vidjela. Onda su se taj neki momak i on i neka žena su se posvađali, jer mu je ona nagazila na nogu. Ne. Starac se nasmiješio djevojci jer ga je ona pogladila po ruci ili tako nešto, ako se dobro sjećam. Ne, sjećaš se dobro. Da, dobro se sjećam. Ne. Da. I onda je on otišao sjesti na jedino slobodno mjesto. Ne, pa on je ostao stajati. Jesi ti si... Pa starac. Ne, ti si nešto si krivo, jel si, jesi muhare jel? Ne, pa osim ako mi ti nisi napravila. Ne, još mi govoriš da te truje. Pa ne znam ja kuhati, to ti uvijek radiš. Uglavnom, nakon dva sata. Je točno da je dva, ali prije dva dana.
Ne. Ne! Nakon 2 sata je on susreo neku svoju fuficu. Ne? Jesi ti ono zvone očele? Pa jesam! Pa prije 2 dana je prošao pored neznanca. Ne, Bože, nek pomogne ovo moj mužu, Isuse i Bože. Bože, Bože, pričali su o, kak to danas kažu, o modi, znaš ono, kak se oblačiš, jel? Pa to ti danas tak nešto. Pa kako bi pričali o modi, jak je prošao pored neznanca? Ma ne znaš ti ništa. O, neka! Joj, jesi glup! Ajde, idem ja po. Jesi dobro? Čekaj da nađem. Evo ti, ajde. O, leđa. O, kako ti to, meni baš ne ide najbolje. Jo, ne znaš ni brisat, ajde. Oprosti. Pa to si ti uvijek radila, oprosti. Ajde, ajde. Dobro. Idem ja leći, leđa me malo boli. Ja, samo ti daj, ajde. Sada ide zbunjena. Zaspala sam. Koliko je sati? Sanjala sam. Vidjela sam. Gdje sam bila? Bila sam u autobusu ili na igralištu. Ma u tramvaju. Ne znam, bila sam negdje i tamo je bio neki čovjek ili gospođa, neko je bio tamo. I onda se poriječkao s nekim, isto s nekim djetetom ili ženom. Nekim nešto su se lupili, nešto su se postukli, ne znam što se desilo. I onda su se oni tamo svađali, to je bilo cijela drama. I sad jedno od njih je pobjeglo van, to je završilo, to je tak faka završilo. I onda jedno od njih pobjeglo van, a ne znam ko je. Vidjela sam, valjda, bar mislim, nisam sigurna, vidjela sam tog čovjeka ili gospođu, mislim da je bio čovjek. Vidjela sam ga opet. Opet s nekim sam ga vidjela. Bio je s nekim je bio. Bio je s nekom djevojkom ili sa muškarcem. Nešto su pričali. Pričali su. O čemu su? Pričali su o nečem. Ne znam više. O nečem su pričali. A ja moram na WC, tako da ja idem na WC. Saslije i TV emisija. Krećemo za 3, 2, 1. I u eteru smo. Dobar dan, dragi gledatelji. Javljamo se uživo s Britanskog trga gdje se prije samo par sati desio jedan sasvim običan događaj. Danas je s nama Lukrecija Vandam. Joj, nisam se ni počešljala. Ne, ne znam, gospođo. Recite nam, u koliko otprilike sati preko Britanca prelazio tramvaj broj 11? Bilo je oko podneva. Je li istina da je bilo puno ljudi? Strašna gužva. Malo previše ljudi po mom ukusu, ako se mene pita. Jeste li primijetili nešto posebno zanimljivo? Posebno nezanimljiv je bio jedan mladić sa dugačkim vratom i čudnim šeširom. Njegovo mi je držanje privuklo pažnju ili nešto drugo? Iz početka ne, bio je miran, a onda je pokazao svoje paranoidne osobine. Kako ste zaključili? Taj se mladić obratio jednoj gospođi zahtijevajući da ga prestane gaziti kod svakog ulaska i izlaska putnika. I je li ta njegova zamjerka bila na mjestu? Što se mene tiče, sve je to izmislio. I recite nam, kako se završio taj incident? Pa završio se naglim uzmakom mladića koji se smjestio na jedno prazno sjedište. Bez obzira što oko njega bilo i starih, i djece, i invalida, i trudnica. Nja! Uđite u kadar, molim vas. Je li taj incident imao posljedice? Imao je posljedice na mene, jer sam ga ponovno susrela. Ovaj put je bio pristojniji. Savjetovao se s malom dam o lijepom odjevanju. I to bi bilo to za danas. Hvala vam puno, gospođo Van Dama. Mi se vraćamo u studio gdje nas čeka kviz. Dobar dan, naši dragi gledatelji. Dobrodošli u novu epizodu Potere. S nama su naši dragi natjecatelji. Molio bih vas da se predstavite. Aha, ja sam Bartol iz Zagreba, pravi Zagrebčanac i... Idemo! Ajmo. My name is Luke, I'm from England and we going to win.
Yes, Dinamo! Ja sam Leon i ja sam profesor povijesti u Nijocu. Imamo krenuti sa našim pitanjima. To ne vješni zrakoplovni brod, nego ono kopreno prometalo. Ka? Netočan odgovor. Autobus! Netočan odgovor. Tramvaj. Točan odgovor. To ne vješni jutro, ni večer, nego... Midej, bodre! Netočan odgovor. To ne vješe ni starac, ni dijete, nego... Mladić! Točan odgovor! Demolo! To ne vješe ni procesija, ni vreva, ni metež, nego... Kušva! Točan odgovor! To ne vješe ni osanost, ni ljubaznost, ni bjesomučnost, nego... Svađa, stari! Točan odgovor! To ne vješe ni jučer, ni sutra, nego... Same day! Točan odgovor! To ne vješe ni rožaknja, ni neznac, nego... Sestra! Netočan odgovor! Prijateljica! Točan odgovor! Idemo! To ne vješe ni šala, ni uvreda, nego... Netočan odgovor! Laž! Netočan odgovor! I don't know, man. What is the answer? Fashion advice. Fashion advice, jaaa. Ti si kriv. This is been. Nek se ne, jeste! Pobjedili ste, gospodin! Idemo! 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 To je bilo sve za današnju potiru. Hvala na gledanju. Ugodan dan. U tramvaju. Bilo je oko podneva. Ding dong, ding dong, ding dong, ding. Jedan se smiješan tip centrova glasa obratio jednoj gospođi. I onda prisao na oslobođeno mjesto i sjeo. Bum! Istog dana, malo kasnije, ponovno sam ga susrela u društvu neke cure. Koja mu je govorila nešto o nekakvom bumbu. I to je kraj. Molim, kraj! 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 Kad prije? Ne. Možemo da? Pa ne može ga. Moramo se još pokloniti. Pokloniti. Ajde, moramo. Ajde, kraj. I kraj.